Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, lijepo vas pozdravljamo u emisiji obiteljskih tema Oaza života. A uoči nedjelje 13. ožujka, kada će u Franjevačkom samostanu i crkvi bezgrešnog začeća Blažne Djevice Marije u Zagrebačkoj Dubravi, nakon mise zadušnice u 18 sati u organizaciji Hrvatskog pokreta za život i obitelj te Hrvatskog žrtvoslovnog društva i obitelji Čavar, biti održana komemoracija u čast pokojne doktorice Ružice Čavar. I ne samo komemoracija, nego će u toj prigodi po prvi puta biti dodijeljena priznanja doktorica Ružica Čavar. Ona će se kasnije dodjeljivati uz blagdan blagovijesti i godišnjicu osnutka Hrvatskog pokreta za život i obitelj 25. ožujka. A o ovoj prvoj dodjeli priznanja i o radu te udruge čut ćemo nešto više od Martine Lukić, predsjednice udruge Hrvatski pokret za život i obitelj. Doktorice Lukić, od kada ste vi na čelu ove udruge Hrvatski pokret za život i obitelj? Ja sam na čelu udruge posljednje 2 godine, a u članstvu udruge sam zadnjih 5 godina. I što možete reći o toj udruzi danas, 32 godine nakon njezinog osnutka? Udruga Hrvatski pokret za život i obitelj je prva takozvana pro-life udruga koja je osnovana davne 1990. godine, utemeljila je pokojna doktorica Ružica Čavar sa svojim istomišljenicima. Ta udruga je bila u to vrijeme na neki način i vizionarska udruga, što se danas pokazuje, jer teme kao što su život, pravo na život, obitelj, brak i općenito obiteljske vrijednosti temeljene na nekim kršćanskim principima su danas itekako ugrožene i zato je ova udruga jako bitna. Upoznali ste doktoricu Ružicu Čavar dok je još bila dobroga zdravlja. Kakva su vaša iskustva razgovora s njom, poznanstva s tom vrijednom ženom domoljubom? Da, doktorica Ružica Čavar je do pred smrt bila puna energije, lucidna, bistra, žustra, britka na jeziku i nije štedila one koji su zaslužili kritiku, a isto tako je znala pohvaliti one koji su zaslužili pohvalu. Bila je iznimna žena koja je zaista bila jako hrabra u trenucima koji su tražili hrabrost i izlagala je iz tebe i svoju obitelj i mogućim progonima i kritikama i napadima. Mislim da 2016. godine je čak doživjela i fizički napad u Zagrebu na Cvjetnom trgu kada su bili prosvjedi jedne udruge protiv Vatikanskih ugovora. Doktorica Ružica je sa nekoliko svojih članova udruge došla tamo i isto napravila jedan protuprosvjed, ajmo reći. I tada je nažalost fizički napao aktivist te druge udruge. Zanimljiv... I ona je pretrpjela ozbiljne ozljede ruke tada i ruka je zapravo se nikad nije u potpunosti oporavila. Zanimljivo je da nakon toga događaja koje su zabilježile kamere, nijedna od ovih takozvanih ženskih udruga koje su u nekim drugim situacijama itekako aktivne u Zagrebu nije se baš javila u obranu jedne žene u poodmaklim godinama. Tako je, da. To je činjenica i to je jako žalosno. Žalosno je da te udruge koje navodno štite žene i njihova prava i pogotovo kad su žene fizički napadnute, da se nijedna od tih udruga da nije stala u obranu Ružice. Pa Manhattan je uputila takozvanu pristojnu podršku, toga nije bilo i to je jako žalosno i to govori da su te udruge selektivne i da one štite, nažalost, samo one žene koje očito odgovaraju njihovom svjetonazoru i ideologiji. No, doktorica Ružica Čavar, po kojoj duši, izdiže se iznad svega toga. Evo već je utemeljeno jedno posebno priznanje doktorica Ružica Čavar koje će se dodjeljivati onima koji podržavaju život i zalažu se za obiteljske vrijednosti. Prvi put će biti dodijeljeno u nedjelju 13. ožujka. Tko će ga primiti? Ove godine prvi dobitnici tog priznanja će biti po jedna osoba iz redova laika i po jedna osoba iz redova svećenstva. Iz redova svećenstva to će biti dobro nam poznati pater Marko Glogović, osnivač udruge Betlehem i voditelj saveza Betlehema, a iz redova laika će to biti gospodin Ante Čajkušić, voditelj inicijative 40 dana za život u Hrvatskoj i osnivač, odnosno predsjednik udruge Hrvatska za život. Recite koju još rečenicu o djelovanju Hrvatskog pokreta za život i obitelj. Naime,
Kada je udrugu utemeljila pokojna doktorica Čavar, onda su bile jedne potrebe u hrvatskom narodu, bila je to 1990. godina. Tada smo možda samo mogli željeti i slutiti Hrvatsku slobodnu državu i sigurno nismo očekivali do kakvih će doći potreba 32 godine kasnije. Danas, kada se nekako kao još upornije bori protiv života, obitelji i svih onih vrijednosti koje baštinimo. Tako je, to ste jako dobro primijetili. 90. godina kada je udruga osnovana, glavni cilj je bio imati samostalnu, neovisnu Republiku Hrvatsku i to je na sreću ostvareno. Danas je glavni cilj da zapravo kad imamo tu samostalnu, slobodnu državu, glavni cilj koji mi vidimo, na kojem je potrebno raditi, je opstanak u demografskom smislu. Znači, nedavni popis stanovništva u Republici Hrvatskoj je pokazao da je u zadnjih 10 godina Republika Hrvatska izgubila oko 10% svojeg stanovništva. To su strašne brojke. Znači, mi danas u Republici Hrvatskoj imamo oko 3 miliona 880 tisuća stanovnika. To su brojke na kojima je Republika Hrvatska bila davne 1948. godine. Znači, te brojke pokazuju da je Republika Hrvatska izumire u demografskom smislu. Sve manje se rađa djece, sve manje sklopljenih brakova, sve veći udio starog stanovništva, odnosno onog iznad 65 koje se vodi kao takozvano staro stanovništvo. To se govori da će demografski pad biti sve veći i sve brži u budućnosti i upravo na tome ćemo mi kao udruga raditi i pokušati utjecati na vlast, kako na lokalnu, tako i na državnoj razini, da poduzme sve što je njezine moći da se ti negativni demografski trendovi promijene. Tako smo evo nedavno i sudjelovali na tribini na tu temu demografije pod nazivom Nestaje li Hrvatska. Na tribini je sudjelovao ovaj profesor Štet i majka odgojiteljica iz udruge Hrvatska mati, jedan odvjetnik. I uglavnom tema je upravo bila, znači, demografija i ukidanje mjere roditelj odgojitelj, do čega je došlo nažalost u gradu Zagrebu nedavno, o čemu su sigurno čuli. Ono o čemu je bilo govora na tribini, je li ono došlo u medije, je li došlo do vlasti, je li došlo do onih koji bi to trebali čuti i mogu nešto učiniti da bude bolje u Hrvatskoj, da ne nestane? Ja se nadam da hoće, da će doći, a ono što mi možemo je govoriti o tome, držati tribine, upozoravati, evo, i nadati se da ćemo uz Božju pomoć doći u medije i uz vašu pomoć možda i uz pomoć sličnih medija i da će se o tome još puno govoriti, a na kraju nešto i napraviti. Pretpostavljam da vi kao predsjednica i drugi članovi udruge Hrvatski pokret za život i obitelj imate svoje druge i poslovne i obiteljske obveze. Imate li vremena i snage za ovakve dodatne i itekako zahtjevne aktivnosti? Pa da, mi svi smo volonteri i svi imamo redovne poslove, imamo obitelji i nije lako odvojiti vrijeme, ali uz dobru organizaciju sve je moguće. I kada čovjek zaista nešto voli, mi to više shvaćamo i kao hobi, pa onda svoje slobodne vrijeme nekako trošimo na to. Evo, možemo dodati, budući da je puno molitelja među našim slušateljima, da je pokojna doktorica Ružica Čavar bila i jedna od prvih u pokretu Krunice za obraćanje i mir, pa možemo svi moliti za vas, za Hrvatski pokret za život i obitelj, i podržati vas svojim molitvama. No, zamolit ćemo vas da nam kažete program komemoracije. Kazali smo da će, dakle, misa biti slavljena u 18 sati, a što podrazumijeva komemoracija, tko će govoriti osim dodjele priznanja i tko će dodijeliti priznanja? Biće dosta gostiju, dosta govornika i sami dobitnici će govoriti, imati priliku govoriti, dok gospodin Ante Čarkušić, nažalost pater Glogović, neće biti u mogućnosti osobno doći. Bit će predstavnici Hrvatskog žrtvoslovnog društva, pozvali smo i predstavnike nekih drugih udruga, nadamo se da će se odazvati. Govorit će kćerka pokojne Ružice Čavar, Zrina Čavar. Bit će dosta gosti, ja ne mogu se sad iskreno ni sjetiti svih koji će biti. Bit će odvjetnik Mate Knezović, poznati odvjetnik zagrebački i suradnik pokojne Ružice Čavar, a i voditelj Centra za duhovnu pomoć, koliko znam, tako da će i on govoriti. Bit će također jedan od gostiju Vatoslav Župančić, on je pastor Evangeličke metodističke crkve u Zagrebu, također dosta angažiran u području zaštite života i obitelji.
Tako da evo, bit će i laika, bit će i predstavnika svećenstva, bit će zapravo i na neki način ekumenski događaj, pa evo, veselimo se, zaista se veselimo tome. I vjerujemo da će se iz toga još puno dobrih ideja izroditi. Nadajmo se i to vam želimo, no za one koje zanima ovako nešto, naravno ljudi koji rade ovako vrijedne stvari su uvijek samo zatajni i nikada ne rade ni za kakva priznanja, ali koji su kriteriji za dobivanje ovoga priznanja za iduće godine? Lijepo je da ste počeli, ali što netko treba raditi, ili vi prepoznajete kandidate za priznanja ili će se javljati sami predlagati ih neke druge udruge, pojedinci? Za sada smo, znači, mi sami prepoznali koji bi to bili kandidati. Mislim da smo dobro odabrali, jer zaista i gospodin Čarkošić i pater Gogović već dugi niz godina se bave, radi na području zaštite života, pomoći trudnicama, djeci, obitelji. Za ubuduće ćemo mi propisati vjerojatno neke kriterije, ali uglavnom kriteriji su da je riječ o djelovanju na području zaštite života, od začeća do prirodne smrti, promicanju braka, bračnih vrijednosti, obiteljskih vrijednosti, općenito vrijednosti koje imaju svoj temelj u nekim kršćanskim načelima koje su danas, evo, nažalost, dosta i zanemarena i nisu više tako popularna, i teško je zapravo živjeti jedan život temeljen na tim vrijednostima. I imate li još neku poruku za kraj, nešto dodati? Pozvala bih sve ljude kojima je na srcu zaštita života i zaštita obitelji da, ako se mogu, da se priključe radu naše udruge ili da nas barem podrže na način na koji oni to mogu, možda i materijalno, koliko im to prilike dopuštaju, ili samo molitvama. Evo, mi smo zahvalni na svemu. A mi zahvaljujemo vama što radite u Hrvatskom pokretu za život i obitelj, što izdvajate svoje vrijeme za tako plemenite vrijednosti. Dobitnicima ovogodišnjim, prvim dobitnicima priznanja doktorica Ružica Čavar, patru Marku Glogoviću te gospodinu Anti Čaljkušiću čestitamo i želimo svima zalaganje za dobrobit života, braka i obitelji. Hvala vam. Hvala vama. S nama je bila diplomirana pravnica Martina Lukić, predsjednica udruge Hrvatski pokret za život i obitelj. I kao što smo već kazali, nakon svete mise, na komemoraciji u nedjelju 13. ožujka u Franjevačkom samostanu u Zagrebačkoj Dubravi bit će dodijeljena priznanja doktorica Ružica Čavar. Ove će ih godine primiti pater Marko Glogović, osnivač udruge Betlehem i voditelj Saveza Betlehema, te Ante Čaljkušić, predsjednik udruge Hrvatska za život i voditelj međunarodne inicijative 40 dana za život u Hrvatskoj. Ova priznanja će se dodjeljivati i idućih godina, 25. ožujka uz blagdan blagovijesti i godišnjicu osnutka Hrvatskog pokreta za život i obitelj, koji je utemeljila upravo doktorica Ružica Čavar, po kojoj je priznanje i dobilo ime. A dobivat će ih zaslužni pojedinci za promicanje života od začeća do naravne smrti, te promicanje obiteljskih vrijednosti i bračnog zajedništva u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. S nama je pater Marko Glogović, osnivač udruge Betlehem i voditelj Saveza Betlehema. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen, lijep pozdrav svima i Boži blagoslov. Čestitamo vam ovo priznanje. Hvala lijepa. To je za mene isto bilo jedno iznenađenje, ali svakako vrlo lijepa gesta od strane i rodbine i svih onih koji su poznavali pokojnu doktoricu Čavar, jednu plemenitu, jednu predivnu dušu koja se po svema darovala crkvi, domovini, našem narodu, a osobito pro-life inicijativama, dakle zaštiti života i dostojanstva ljudskog života i svetosti nerođene djece. Bogu hvala za ta njezina zalaganja za života, a mi u Oazi života se radujemo zaista što se nešto ovakvo događa. Zato želimo, uz promicanje obiteljskih vrijednosti, bračnog zajedništva, zaštite ljudskog života, želimo također se osvrnuti u svemu tomu i na ove teme. Pa što vi možete reći o vašem djelovanju ukratko nakon toliko godina djelovanja, zalaganja, pa i sada idete, u radu ste, u vožnji ste dok ovo govorite? Pa evo, ja se upravo vraćam iz Međugorja, imao sam prekrasnu duhovnu obnovu u Humcu kod Franjevaca naših i u stalnom sam kontaktu sa rodbinom obitelji pokojne doktorice Ružice. Mi smo bili veliki prijatelji, imali smo, evo, ajmo tako reći, isto Kristovo srce, Marijino srce za
ove stvarnosti života, bolne, radosne stvarnosti života, najvažnije stvarnosti nerođene djece, obrane života. I ja shvaćam da je ova nagrada zapravo priznanje cijelom našem pokretu za život, našem Pavlinskom apostolatu za život, našoj udruzi. Mi već 22 godine radimo na sve moguće načine, kršćanski, ljudski, prije svega ljudski, objašnjavamo, trudimo se, borimo se, da ljudi, da naši ljudi shvate kakav je dar, kakav je blagoslov, kako je čudo to djetešce koje počinje svoj život od začeća, Evo, i zaista sam zahvalan što se to nekako prepoznalo i zahvalan sam svojim suradnicima kojih je vrlo, vrlo mnogo. Mi smo na mnogim stranama, u mnogim gradovima u Hrvatskoj, radimo mnoge inicijative, najpoznatiji smo po tome što imamo i kuće za majke i djecu, odnosno trudnice, i što smo vrlo mnoge osobe, majke i očeve odgovorili od pobačaja. To je naša najveća nagrada, to je naš najveći ponos, radost i hvala svima što sudjeluju u toj pobjedi života, u toj radosti, veličanstvenoj radosti života i kroz molitvu i kroz rad. I dok pater Marko u ruci nosite malenu lutkicu koja predstavlja zametak u majčinoj utrobi djetešce sa svim svojim organima i osobnostima, s druge strane negdje u svijetu rastu, reći ću, vaša djeca, djeca koju ste izmolili da se rode, a ne da budu ubijena već u majčinoj utrobi. Pa koliko godina sada već imaju ona najstarija, to su već mladež, koliko znadete li uopće u brojkama ste spasili djece, ili možda je ovako za kraj neku zgodu da bismo zaista i mi molili da svako začeto dijete rodi, da bismo promicali i poticali na tu molitvu i zalaganje za život? Evo, čvrsto vjerujem da smo prvo, ili da sam ja prvo dijete spasio, da tako kažemo, s pomoć Božju naravno, i u silan zagovor bezgrešnog srca Marina kojemu je posvećen naš pokret, tamo negdje 95. godine, kada sam prvi put počeo moliti duhovno posvojenje nerođenog djeteta, kroz 9 mjeseci se moli ta pobožnost i ona je nekako okosnica i središte našeg cijelog molitvenog pokreta unutar našeg apostolata i sve pozivam da mole tih 9 mjeseci duhovnog posvojenja, a sigurno da smo i kroz razgovore i kroz bdijenja pred bolnicama i kroz naše stotine tisuća naših letaka, a i drugih humanitarnih akcija, pa recimo također svjedočanstvo grobnica za nerođene, preko razno raznih seminara duhovnih obnova, pa evo i vaših radio emisija na kojima smo vrlo, vrlo, vrlo zahvalni, i na televiziji sam toliko puta gostovao i ja i moji. Dakle, sigurno je velik broj spašene djece, ali isto tako velik broj spašenih brakova, spašenih veza, odluka da se živi čisto, pobožno, dobro, da se obitelji posvećuju srcu Isusovu, Marinu. Toliko, toliko, toliko je tih blagoslova, blagodati, Da čovjek jednostavno ne može nego biti presretan, a ova inicijativa vezana uz spokojnu doktoricu Čavar još je jedna u nizu kojima ćemo mi svjedočiti Boga koji je život i radovati se onome što On čini u nama i po nama. Radujmo se, hvala vam za sva vaša zalaganja, molimo za život i za sve ove plemenite nakane koje je upravo spomenuo pater Marko Glogović, jedan od dobitnika ovogodišnjeg priznanja, prvoga, doktorica Ružica Čavar. A sada ćemo čuti i drugoga dobitnika, Antu Čaljkušića, predsjednika Udruge Hrvatska za život i voditelja međunarodne inicijative 40 dana za život u Hrvatskoj. Hvaljeni su si, Marija, dobrodošli. Uvijek je Boži blagoslov, pozdrav svim slušateljima. Čestitamo ovo priznanje, prvo priznanje u vaše ruke. Čime ste vi to zaslužili? A Bogu zahvaljujem na tome što ljudi prepoznaju djelovanje moga tima i svih drugih timova po gradovima u Hrvatskoj. Ovo je jedna stvarno velika stvar u pitanju i baš me ugodno iznenadilo da je već nakon samo toliko dana nakon smrti gospođe Ruse Čavar došlo do te ideje i ta se ideja brzo izrealizirala.
Jeste li je poznavali osobno, budući da je živjela evo do unatrag mjesec i pol dana i bila stalno aktivna u ovim vrijednostima? Jesam. Gospođa Ružica je bila svima nama inspiracija, ona je bila i motivacija kako autentično djelovati, a i živjeti život i molitvom i riječima i djelima. I dobro sam poznavao posebno njezinoga sina Petra Krešimira, koji je ujedno i naš službeni dizajner za udrugu Hrvatska za život i inicijativu 40 dana za život, tako da sam preko njega znao i za posljednje dane gospođe Ružice, njezinu bolest, te komplikacije koje su bile u pitanju. Ali ono što mogu reći o svaki osobni susret sa gospođom Ružicom, mene je uvijek oplemenio. Uvijek sam u njezinim očima vidio tu jednu duboku ljubav prema istini, a onda prema domovini. U njezinim riječima uvijek sam osjetio toplinu koja zapravo na neki način, ja ću tako malo pjesnički reći, koja grije jedno hladno bilo naše domovine Hrvatske koja je u patnji i tuzi, a gospođa je svojim djelovanjem spasila mnoge živote i posebno nama dala inspiraciju kada je 90. godina pokrenula pitanje ustavnosti zakona o pobačaju. Dodjela ovih priznanja događa se upravo u vremenu korizme i istodobno trajanja međunarodne inicijative 40 dana za život, intenzivne molitve da se svako začeto dijete rodi. Gdje smo u svemu tomu ove godine, ove korizme? Evo, mi smo sasvim neplanirano, ajmo tako reći u zadnji čas, proširili djelovanje inicijative u Rovinj i u Buzet. Imamo dva nova grada koja sudjeluju u inicijativi, a nisu zapravo ni bili prijavljeni kada su te službene prijave krenule. Na jesen će to biti sve službeno, ali što se događa? Događa se da su ljudi se samo u nekoliko dana, u 2-3 dana organizirali, evo u Buzetu primjerice, bdiju pred domom zdravlja 10 sati dnevno, samo jedna mala grupa, jer nije bilo vremena razglasiti to po cijeloj okolici. Dakle, vidimo jedan trenutak u Hrvatskoj kada je ova izgradnja kulture života došla do te razine da ljudi su spremni nego ikada prije uključiti se ili u samo bdjenje pred bolnicama i domovima zdravlja, evo konkretno u ovoj kampanji koja traje do Cvjetice, ili evo u pripremu za nove hodove za život što vode druge udruge za život, sve veći broj sudionika, a i naravno sve veći broj majki koje traže od nas moralnu, duhovnu ili maternu potporu. Čak se sada sve više i više same javljaju. Prije je to bilo preko prijatelja, preko poznanika, a sada one same čuju za naše djelovanje i same se jave za pomoć. I naravno mi se s njima nađemo u centrima za život, imamo trenutno 6 centara za život, sad planiramo otvoriti 7. i 8. ured savjetovalište, što znači da ćemo biti još prisutniji u hrvatskoj javnosti. I ako mene pitate sada u nekom smislu, to je sam sebi mogu postaviti pitanje, je li gospođa Ružica i sama prepoznala i bili ona sama dala nagradu ili priznanje neko za život patoru Marko Glogovići ili našoj udruzi, mogu otvorno reći da bi bila spremna dati. Ona je uvijek govorila, ovo što vi radite, ovo što ste vi sad napravili, to je tako važno i nešto sasvim novo. Nikada ovako ona nije vidjela da su se ljudi preko udruge Hrvatska za život ujedinili. I za kraj, potvrda toga života, djeca koja su spašena molitvama, između ostalih i ovim kampanjama inicijative 40 dana za život, rastu. Pa kažite nam nešto lijepo za kraj. Apsolutno. To su djeca koja sad su već u vrtićima, koja na jesen upisuju prvi razred osnovne škole, koja su među nama, koja dijele rado života sa drugom dječicom. I ovih dana, zadnjih je tjedana, mi dobivamo informacije od naših majki, gdje se kreću i naravno od onih trudica koje su rodile, dobivamo slike novorođenčada. I to je nešto što nosim u svome srcu duboko. I kada mi dođu najteži dani, kada želimo odustati od svega, upravo mi prođu kroz glavu lica te dječice i to me onda podigne. I na kraju još jedan put čestitamo Anti Čaljkušiću zalaganje za život, pa onda i priznanje doktorica Ružica Čavar, koje dobiva ove godine odmah po utemeljenju za svoje zauzimanje na razne načine da se svako začeto dijete rodi. Hvala lijepa. Hvala i vama i samo ću za kraj reći
molitvu zajedno sa svim slušateljima, pokoj vječni daruje Gospodine i svjetlost vječna svjetla je počivala u miru Božjem. Amen. Amen. I na kraju Oaze života, u kojoj smo govorili o priznanju doktorica Ružica Čavar, koje će biti dodijeljeno po prvi puta u nedjelju 13. ožujka uz komemoraciju za nedavno preminulu doktoricu Ružicu Čavar, utemeljiteljicu Hrvatskog pokreta za život i obitelj, još nekoliko stihova onih kojima su se od nje oprostile hrvatske pjesnikinje. Ružica za raj, Anita Martinac. Rajske su ruže kao tvoje ime, Ružice, zamirisale dobrotom kakva si bila i svoje blage ruke kada nisu bile sklopljene, milosrdno su pružene potrebnim. Usne, dok ne izgovaraju molitvu, tad bi riječima tješila druge. A znala se biti oštra i glasna kada treba. Braniteljica nejakih i obespravljenih, tvoja krhkost žene nije te priječila da budeš stup potpori pravdi i stijeg istini i časti. O, Ružica mila, humanost te krasila, a ti bi se samo skromno nasmiješila, velika si žena u svojoj ljubavi bila. Domovinu srcem grijala, čovjeka podigla i k pravdi vodila, Boga iznad svega ljubila, Ružice raj si mirisom okrijepila. Ružo Hrvatska, Marija Dubravac. Otišla je ruža, Hrvatica, u ljepote raja nebeskoga. Krasio ju križ i trobojnica, znamen sveti roda Hrvatskoga. Odmori se, patnice, odmori, raj je plaća za čestite ljude. Za dušu ti neka svijeća gori, rodna gruda nek ti laka bude. Priključi se zboru velikana za dom spremnih ko ti što si bila. Vijek ostaješ roda našeg grana, Ruža Čavar, Hrvatica Vila. I hvala vam, dragi slušatelji, što ste bili uz još jednu Oazu života, koju je tonski realizirao Ivo Šego, uredila i vodila Višnja Spajić. Do slušanja.